Trgovina riječkog brenda Štada u ponudi ima šarolik unikatan asortiman inspiriran ovim sloganom. Tijekom ljetnih mjeseci ona postaje nezaobilazna destinacija turista. I love this shop. I always come here when I come to Rijeka and I have several bags from here, but today we came to buy a special gift for our friend in the United States who's originally from Croatia, but she hasn't been back in many years. We bought a mug. Torbe, majice, šalice, nakit, samo je dio ponude. Turisti dolaze, naravno, kupuju najviše suvenire, šalice, majice, torbe, znači ručne radove. Dućan ima preko 10 godina, znači čulo se za dućani vani, Njemačka, Amerika, dolaze nam znači stranci, dolaze nam naši. Koristimo dosta recikliranih materijala za proizvodnju. Druga destinacija turista koji su u potrazi za suvenirima je poznata Riječka galerija koja se u srcu starog grada na istoj adresi nalazi više od 4 desetljeća. Doznala sam u Splitu za ovu galeriju i kad sam došla ovdje tih zadnjih 6 mjeseci, ja sam neoduševljena i moji građani dolje u Splitu, ali moji prijatelji i tako, ti neki detalja, tako da je sad kupljena, evo, to sam pokazala, ona lampa i oni okvir. Imate i na sebi? Je, evo. Ima njih malo više. A ovo vam moram reći, ovo sam dobila i poklon od galerije. Najpoznatiji su po tradiciji izrade unikatne keramike. Što se tiče turista, oni već dolaze ciljano i znaju i traže, i osim klasičnih suvenira što imamo u ponudi i radimo, kupuju i samu keramiku kao takvu, znači bez da je nužno natpis Rijeka, nije klasičan suvenir nego nešto možda uporabno, pa čak i lampe, slike. Nadomak Korza smjestila se trgovina u kojoj se mogu naći originalni radovi umjetnika i kreativaca sa područja Rijeke i okolice. Među njima i originalni riječki suveniri. Suvenire koje nudim su obično suveniri koji imaju neku oznaku grada. To su naše šalice, podmetači za čaše Mića Mala, majice, torpediraj se, naše riječke dizalice koje dječacima, a i djevojčicama zapnu za oko. Najdražiji suvenir turistima su magneti. Oni kupuju najjeftinije. Puno njih na sam spomen cijene magneta od 30 kuna okrene očima i izađe van. Njima je očito to dosta za izdvojiti za suvenir. Magneti sa motivima Rijeke se mogu naći i na Korzu, prodaju se u kioscima te u par trgovina koje su specijalizirane za poklone.